U ime kluba Nezavisnih ljevičara govorit će poštovani Nikola Vuljanić. Hvala gospodine potpredsjedniče, gospodine akademiče, kolegice i kolege. Ova Zaklada za znanost je osnovana kao neovisna zaklada u skladu sa europskom i svjetskom tradicijom financiranja izvrsnosti u znanosti. Dakle, osnovana je kao tijelo, kao institucija koja bi trebala financirati, a da slobodno kažem, ekskluzivu, one najbolje. Odabrati one najbolje, odabrati one koji su zapravo na vrhu, koji su kompetitivni u svjetskim i u europskim razmjerima i financirati njih. I to je bilo dobro. Kao ideja je to bilo zapravo sjajno, da se takvi odlični projekti, odlični znanstvenici, da se takva izvrsnost ne utopi u moru drugih, pa će se financirati na ovaj način. Time je na onoj Gaussovoj krivulji koja se zove i normalna krivulja, dakle koja ima početak, pa ima brdo, pa ima dole kraj onih najboljih, taj kraj, ajde recimo podebljan, poduplan, naglašen i na taj način je stimulirano ono najbolje u hrvatskoj znanosti. No, situacija se promijenila. Izmjenama i dopunama zakona Hrvatska zaklada za znanost postala je jedino mjesto koje financira znanstvene projekte u Republici Hrvatskoj i znanstvene karijere mladih znanstvenika. I što smo sad dobili? Dobili smo instituciju koja se brine o onom završnom dijelu normalne krivulje, dakle o izvrsnosti, a onaj najveći dio, onu grbu krivulje koja je prosjek, ali bez prosjeka nema ni ovoga kraja. O tom se ne brine nitko. Taj način financiranja bilo koje djelatnosti, dakle da se financira samo vrh, samo ono najbolje, a da se ne financira podloga, ne može dati rezultate nigdje, ni u kojem vrsti djelovanja, ni u kojoj grani. Sam postupak ocjenjivanja projekata i svega što zaklada financira apsolutno je uigran, objektivan i vrhunski. Neke od ljudi iz ovdje navedenog popisa ocjenjivačkih odbora znam i znam da su vrhunski ljudi kojima ne bi nikom palo na pamet da prigovori njihovoj stručnosti, njihovoj objektivnosti i sve je to sjajno. Međutim, rezultat je neminovno zastrašujući. Razlog je naravno to što je financiranje znanosti u Hrvatskoj i visokog obrazovanja na repu i na dnu Europe u postotku bruto društvenog proizvoda kako li se već zove, ispod čak i Albanije. I to znači da ne brinemo o svojoj budućnosti. Bilo je zemalja koje su shvatile to, koje su shvatile zapravo da se iz tog začaranog kruga, kako bi rekao naš premijer, circulus viciosus, da se iz tog začaranog kruga mora izići. Krug s jedne strane govori nema napretka države bez napretka inovativnosti i znanosti. S druge strane govori država je u takvom stanju kakvom je i nema novaca za znanost.
nego mora krpati rupe socijalne, ovakve, onakve kakve već rupe imamo. Bilo je velim zemalja koje su iz toga znale izići odlučnošću svojih vlada. Primjer je recimo Južna Koreja koja je bila ne puno bogatija od Sjeverne Koreje, koja je bila po bruto društvenom proizvodu iza Jugoslavije onda, ne Hrvatske, nego Jugoslavije. Pa je prerezala vlada stvar, imala je naravno socijalnih problema groznih, svi se to, ne svi, stariji se toga sjećamo, imala je groznih socijalnih problema, ali je stvar dala rezultate. Južna Koreja je danas jedna od svjetskih tehnoloških i znanstvenih sila, na rangu Japana ili Sjedinjenih Država ili Njemačke ili ne znam koje druge zemlje. No, mi još nismo imali vladu koja bi bila u stanju poduzeti takve korake, koja bi bila u stanju zažmiriti i reći ovo moramo napraviti, pa koštalo nas što nas koštalo. Možda ju dobijemo u nekoj budućnosti. Položaj, naime svaka djelatnost pa i znanost zasniva se na ljudima. Mladi istraživači koje se danas financira u Republici Hrvatskoj i koji će sutra doktorirati naći se u poziciji da dobiju doktorat, da steknu uvjete za docenturu, međutim da se nijedan od starijih profesora eto ne udostoji umrijeti i maknuti sa mjesta da bi on tu docenturu mogao realizirati. Zbog zabrane zapošljavanja u visokom obrazovanju, znanosti i opće društvenim djelatnostima situacija jest takva. Tek kad se netko makne broj koeficijenata mora ostati isti, neko drugi mora ući unutra. Redovni profesor u trajnom zvanju ode, na njegovo mjesto dolazi drugi redovni profesor, na njegovo mjesto dolazi izvanredni, na njegovo docent. Tu se otvara mogućnost mladom znanstveniku. Većina, a znam situaciju na fakultetu na kom sam nekad radio, većina mladih znanstvenika to neće dočekati i bit će prisiljena potražiti druga rješenja za sebe. Druga rješenja su naravno odlazak u inozemstvo. Nema države razvijene koja takve ljude neće vrlo rado prihvatiti. Iz jednostavnog razloga to je gotov novac. Ne mora se u njih više ništa ulagati. Mi smo uložili u njih. Mi smo u njih uložili, nominalna cifra kaže 1,5 milijun do 2, više je to, puno više je to. To je možda novac koji se tiče školarina i ne znam kojih troškova, ali ako uzmemo i novac koji je njegova obitelj uložila, koji je šta ja znam koji još sa strane uložio, to je puno veći novac i taj novac koji smo uložili i odgojili čovjeka koji bi sutra mogao nešto doprinijeti hrvatskom društvu jer je definitivno obrazovan u tih, to nije malo godina, to je 10-ak godina od diplome do docenture recimo, nešto je naučio, zna, ima i nekakve kontakte po svijetu, može se i snaći. Mi takvog čovjeka lijepo pozdravimo, damo mu sve kvalifikacije i otpratimo ga u bijeli svijet. To ne samo da je nepošteno i nepravedno, nego je prije i iznad svega neracionalno. To je bacanje novaca. Obrazloženje je nema novaca za otvaranje novih radnih mjesta u znanosti i visokom obrazovanju. A za divno čudo ima novaca za otvaranje recimo novih sveučilišta koji nemaju uvjete i svi znamo da nemaju uvjete. Svi znamo da nemaju uvjete, ali eto za to se novaca nekako prikupilo. Zato da bi se prikupili politički poeni u tom kraju i da bi se dobili tamo izbori. To je vrlo jednostavno. To je nesuvisli i štetan slučaj. Takva vrsta gluposti u manjim količinama je, ajde može biti prihvatljiva i slučajna. U ovakvim količinama ja ju ne mogu okarakterizirati kao slučaj. Tolika količina gluposti
može biti samo namjera. A namjera da se na takav način ošteti država da se vojnički izrazim živoj sili, ta namjera je veleizdajnička namjera. Ružna je riječ, ali je činjenica. Ciljevi koje si je zaklada postavila su financiranje izvrsnosti. Te ciljeve zaklada očito i dalje ispunjava i to dobro ispunjava i prigovora naravno tu ne može biti kao ni čitavom ovom izvješću. Izvješće je naravno i sustavno napisano i opisuje sve što se je događalo transparentno i pošteno. Drugi od ciljeva je povezivanje znanstveno-istraživačkog rada na akademskom nivou, dakle institutima i fakultetima, i onog u gospodarstvu. E sad, to bi mi trebalo objasniti malo temeljitije koji je to znanstveno-istraživački rad u gospodarstvu. Ja ga u zadnjih par godina ili par desetaka godina nisam vidio, možda ga ima pa eto ne zna se za njega. Razvoj karijera, financiranje razvoja karijera da 10%. 10% od onog što se pred ponešto godina financiralo. Jer konačno tih karijera očito i ne treba toliko. Suradnja sa dijasporom, odnosno znanstvenicima u dijaspori, to je naravno i mediji pokazuju i vidi se i to je jedan od uspješnih projekata, od uspješne djelatnosti i ove zaklade, ali ne samo ove zaklade. I integriranje u European Research, u europski istraživački prostor. To integriranje je naravno poželjno i povoljno, ali nije niti za džabe, nije niti jeftino. Ne možete ući u europske projekte bez novaca, ni znanstvene ni bilo koje druge. Taj izraz financirat će to europski projekt je postao neka vrsta čarobnog štapića, kao onaj mali čarobnjak iz filmova. Ako ne znamo što ćemo, financirat će to europski projekti. Hoće, ali mi moramo imati barem 20-25% novaca da uđemo u to. Nema džabe ulaska u projekt. Rijetki su projekti gdje ne postoji učešće. A za to ovdje novaca očito nema. Novci koji se troše na projekte u Hrvatskoj su u europskim relacijama, a da ne govorimo o svjetskim relacijama, komični zapravo. Komični, to je 8-9 milijuna eura godišnje. To je jedan pristojni projekt na razini Europske unije ili jedan malo manje pristojni projekt u Sjedinjenim Državama. Izlazak iz tog začaranog kruga je na Vladi. Pored svih fraza mi smo društvo znanja, znanost podižemo na sve pijedestale koji u državi postoje, treba nešto i napraviti oko toga. Bez obzira koliko koštalo. Jer je to jedino što se eventualno može isplatiti. Sve drugo je krpanje rupa i očekivanje izbora. I sve drugo je posao političara. Ovo bi trebao biti posao državnika. Nekog ko razmišlja o svojoj zemlji na dulju stazu. Stoga apeliram i na Vladu da u ovom rebalansu proračuna, posebno na ovu Vladu, drugačije razmotri stvari. Ulaganje u znanost i ulaganje u mlade pametne ljude nije trošak. To je jedina investicija koja može nešto donijeti. Hvala. Prelazimo na replike. Prvo poštovani Dujomir Marasović.
Štovani gospodine dopredsjedniče Sabora, kolega Vuljanić vi ste kao ljevičar, očekivao sam malo revolucionarniji govor i jaču kritiku, a vidim da ili vam nešto nije jasno ili držite tihu misu sa slatkom vodicom i čaj od kamilice. Ne znam o čemu vi govorite. Vi ste rekli u uvodu da je tako i tako stanje u Hrvatskoj, da nema novaca, pa ste evo sad rekli, završili govor, da se u Hrvatskoj na projekte izdvaja tako smiješno malo novaca da je to u svjetskim razmjerima zanemarivo. Nije točno. Dakle, master plan Ministarstva zdravstva 200 tisuća eura, procjena Croatia osiguranje 27 milijuna eura. Sada HEP procjenjuju, u HEP-u ima 250 što magistara što doktora nauka, a oni tražu neke dječake iz Europe i dali su im 27 milijuna kuna. To su projekti na koje troši ova Vlada novac za znanost. Znači u HEP-u 250 doktora nauka, a oni 20 dječaka, to su obično ljudi, momci od 20 godina, da se im 27 milijuna. Koliko vrijedi HEP? Nemaju pojma. To bi se moglo izračunati za 100 tisuća kuna. Eto na te svrhe troši, to su znanstveni projekti ove Vlade i to Vuljaniću treba reći. Ako ćete govoriti, ako ćemo ovdje samo puniti vrijeme tako da popunimo 15 minuta, onda možemo pričati o ljepšim temama, da malo zabavimo hrvatski narod. Znači Vlada ne troši novce i na svoje projekte, na one gdje treba dati 27 milijuna da kaže koliko košta Croatia, a onda kad treba školovati mlade doktorante nema novaca. To je istina. Odgovor na repliku Nikola Vuljanić. Hvala. Točno. Jedna Vlada troši novce da bi 4 puta farbala tunele, da bi kupila, molim vas lijepo, ja sam vas slušao, da bi kupila zbirku satova, da bi kupila od mesara kuću. Druga Vlada troši novce da bi radila procjene koje bi mogla i sama napraviti, da bi radila softvere od 600 tisuća kuna koje može za 50 tisuća kuna napraviti. Ali kompletan vic je u tome da jedino pravo ulaganje koje nije usmjereno ka dobivanju izbora jest ulaganje u ljude. Dakle, ne u te projekte, ni u farbanje tunela, ni u satove, ni u procjenu koliko nam vrijedi Croatia osiguranje. Jedini novac koji će se vratiti je novac uložen u ljude. I apeliram na buduću Vladu, bila ona lijeva ili desna, da u proračunu, prvom proračunu koji će donijeti, tu cifru, taj postotak bruto društvenog proizvoda digne na razinu zemalja kojima se divimo. Postotak, ne ukupnu cifru. Dakle, na razinu Njemačke ili Holandije ili Danske ili ne znam koje druge zemlje. To je ono što trebamo napraviti, a falit onda može na drugoj strani. Zašto će falit? Da li za lopovluke ili za gluposti? Pa to mi je gotovo sasvim svejedno. Hvala. Nova replika, potpredsjednik Željko Reiner. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče. Pa uvaženi kolega Vuljanić, vi ste zapravo u svom izlaganju, ja mislim vrlo ispravno, demistificirali jednu priču koja se svako toliko zna pojaviti, a ta je pa možda ne trebamo mi davati toliko novaca za znanost iz državnog proračuna, sad su nam otvoreni i dostupni europski fondovi. Tko god ima ikakvog pojma o tome kako se dolazi do europskih znanstvenih fondova onda zna da je to nevjerojatno teško dobiti, da se u pravilu stvaraju konzorciji od 10-ak do 15-ak vrhunskih institucija u raznim zemljama i onda natječu obično po 15-ak do 20 takvih konzorcija koje pripremaju po pola godine do godinu dana projekt, a jedan dobije projekt. Ali treba dati i vlastiti novac u to. I da ne postoji niti jedina zemlja u Europi koja se oslanja na europske fondove kako bi financirala svoju znanost. Europski fondovi su odličan izvor financijskih sredstava, dodatni izvor, dakle uz
ono temeljno što daje vlastita zemlja i što je osnovica i što je glavno u financiranju znanosti u svakoj zemlji, a onda ona znanstvena skupina koja uspije dobiti europski fond, to je odlično i to doprinosi naravno financiranju znanosti u toj zemlji, ali temeljno, ključno i glavno financiranje uvijek dolazi iz zemlje. Prema tome, iluzija je da će europskim fondovima se financirati hrvatsko zdravstvo. Opasna iluzija jer daje potpuno krivu poruku javnosti. Hvala lijepo. Odgovor na repliku Nikola Vuljanić. Hvala. Ovo je dosta precizno rečeno zapravo. Naime, europski fondovi nisu ni smišljeni da financiraju kontinuirani razvoj znanosti ili bilo koje druge djelatnosti u nekoj zemlji. Oni su smišljeni da pomognu jednom segmentu u jednom trenutku. Moj fakultet je u jednom takvom projektu sudjelovao upravo na ovaj način kako veli akademik Reiner. 7 fakulteta iz čitave Europe je sudjelovalo, slučajno je moj fakultet bio nositelj toga. Ali to je bio dodatni novac i na njemu je sudjelovalo 10-ak ljudi sa fakulteta, od njih 80, 90. Nemojmo se uzdati u tuđe kljuse. Naše kljuse je ono koje mora potegnuti u Hrvatskoj. Razvoj znanosti u Hrvatskoj ne ovisi o Europi, ne ovisi o Europskoj uniji, ovisi o tome koliko smo mi spremni uložiti u to. Ako ćemo mi uložiti više, onda će biti više love izvana. A to su povezane posude, nema tu velike tajne. Konačno postoje statistike, postoje podaci gdje se vidi da najviše iz europskih fondova znanstvenih izvlače upravo one zemlje koje imaju najveće izdvajanje za znanost u svojoj zemlji. Pa ne može drugačije ni biti, to je vrlo, vrlo jednostavno. Hvala. U ime kluba SDP-a govorit će poštovani kolega Gvozden Flego.